Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro vam večer. U dnevniku TV1. Obilne kiše donijele su velike probleme u Bosni i Hercegovini. Najgore je bilo na području Zeničko-Dobojskog i Tuzlanskog kantona. Poplavljena su naselja u Tešnju, Maglaju, Jelahu, Doboju i Gračanici. Poplavljeni su lokalni i magistralni putevi te nekoliko kuća. Ozbiljno stanje je bilo u Maglaju, gdje su uslijed padavina nabujale rijeke Lješnica, Jablanica, Magara, Bistrica i prouzročile poplavu mnogih kuća, a pokrenuto je i nekoliko klizišta. Stožer civilne zaštite Maglaje donio je na sjednici u odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće na dijelu općine. O poplavama govorimo u nastavku. Gost dnevnika TV1 je Fahrudin Solak, direktor Federalne uprave civilne zaštite. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i našim gledalcima. Hvala lijepo. Koje su najnovije informacije sa terena? Ima li još uvijek ugroženih područja? Pa nema, već jutro rano nema ni jedno ugroženo područje. Sve što se desilo, desilo se sinoć nekad iza ponoći pa do jutro prilike do jedno 6 sati kad je ogromna količina kiše praćena jakim vjetrom pala upravo na taj centralni dio Bosne i Hercegovine, prije svega općine Zeničko-Dobojskog kantona, manje vamo prema Tuzlanskom, ali ovaj dio baš poprilično pala velika količina i nema bilo nikakvih problema sa velikim rijekama. Upravo su najveći problem napravile bujice na onim malim potocima koji su u većini slučajeva suhi, ali su se sinoć tako brzo nadošli, tako brzo pretvorili su u divlje rijeke. Hvala Bogu, nije bilo nikakvih značajnijih, niti većih šteta, niti ne daje Bože da je neko od naših sugrađana bio životno ugrožen, ali je bilo, da kažem, nimalo jednostavno pratiti sve to. Tako je, nije bilo nimalo. Cijelu noć su kolege iz civilne zaštite i lokalnih zajednica, prije svega Maglaja, Žepća, Zavidovića, Tešnja, Jelaha, Doboj Juga, Doboj Istoka, pa onda i vamo Gračanica, Lukavac, Gradačac. Poprilično je bilo, ono, da kažem, teško sve to pratiti, ali brzim intervencijama kolega koji su tokom noći radili na osposobljavanju tih podvodnih nekih kanala, rigola i onih svih nekih odvodnih kanala koji su se začepljavali ispod mostova, uklanjali stabla i sve to, ali jutros kad je svanulo i kad se otišlo na teren, stvarno su bile slike nimalo lijepe. Ogromna količina blata, šljunka, svega onog otpada je nalazilo se na putevima, ispred kuća, u dvorištima. Znači, baš je bilo ono užasna slika, ali evo, da kažem, hvala Bogu, opet je sve prošlo u onom, da kažem, najboljem redu. Danas su kolege prilikom, da kažem, čišćenja i oporavka tih prostora i proglasili stanje elementarne nepogode na dijelu općine Magle i u općini Usora. I sad kada smo kod Maglaja, sjećamo se onih slika iz Maglaja kada su bile one velike poplave. Opet je na trenutke Maglaj bio ugrožen i noćas. Postoji li u Magli nešto što se može riješiti neki problem? Pa upravo nisu oni bili sad ugroženi u rijeke Bosne. Znači to su male, dvije male riječice, Jablanica, Bistrica, koje dolaze iz desne strane od Ozgod. To padinski potoci. Pa da, padinski. Znači, da li je to problem, znači, na planini gdje se vrši sječa šume, da li je takav, da li je već zemljište uništeno pa se ne može drugačije voda spustiti prema rijeci nego tako upravo tim velikim jakim količinama. Jer kroz šume dosta se vode zaustavi koja padne pa se naprave neke i vještačke brane. A sječom šume toga više nema, pogotovo kad ulaze velike radne mašine pa naprave one velike jarke i to. Mislim, ne mogu da krivim ljude koji žive od šume i kućija je to egzistencija i koji uredno rade svoj posao i plaća. Ali se to ipak treba planski raditi. Ali se treba ipak. Dosta se u šumama neplanski sječe i ne održavaju šumski putevi. I tu su najveći možda problemi. Zašto velika količina vode niz planine ide direktno prema velikim rijekama? Padavine se očekuju narednih dana, cijeli idući tjedan meteorolozi najavljuju padavine, grmljavine, te jake, nagle kiše. Neću reći imaju li građani i kojih predjela razloga za strah, ali evo za oprez. Pa evo, mi smo svakako i najavili sa kolegama iz Hidrometeorološkog zavoda i ove padavine i ovu kišu i nestabilno vrijeme, ali nikad se to ne može sa sigurnošću reći da evo, baš će večeras ovdje ta tolika kiša na tom prostoru i vodite računa. U principu moramo definitivno svi raditi na prevenciji za ovakve stvari. Biti spremni da reagujemo na ovakve stvari, jer evo, tokom noći se dogodilo ovo. To je moglo biti u 12 po danu, da mnogo više ljudi bude i na cesti sa vozilima, jer mislim da te su neke stvari koje
svi moramo prije svega raditi na samozaštitu. Ima li nekih opasnih klizišta koji se mogu relativno brzo aktivirati ili ne, neke kritične točke? Pa nemamo, sad su ona, pa kritične točke nešto su bile. To su definitivno sva ona klizišta koja su bila u prošlom periodu. Mi smo imali kod prije od dan dva reaktiviranje jednog klizišta kod površinskog kopa Šikulje, ali nije nešto značajno, niti alarmantno. Evo za kraj još kratko, mislim da smo javnosti dužni ovu informaciju. Imali novih informacija o mladiću Amiru Ramiću? On je nestao 2. svibnja, odnosno maja, od tada mu se gubi svaki trag. Pa evo i to smo već od petka uključeni u cijelu tu potragu. Naši su ljudi na Tuzlanskom kantonu, pa smo prešli i u Republiku Srpsku, u Bijeljina, Zvornik i čak do Brčkog, pa smo i vamo prema Zeničko-Dobojskom kantonu. Raširili smo, najgore što nemamo ni jedan jedini trag da vidimo gdje bi mogao da ga tražimo. Da li je to Majevica, da li su to rijeke, apsolutno nemamo ništa. Obavili smo razgovore sa stotine ljudi, prijatelja, rodbine, familije, s nama svakako kolege iz policije, civilne zaštite Tuzlanskog kantona, općine Tuzla, mnogobrojna rodbina, prijatelji su također angažirani. Nadam se da ćemo uspjeti da ga lociramo, da je to samo opet, da kažem, neka odlazak od kuće zbog nekih problema. Evo, za kraju samo jednom apel svim građanima, ako slučajno vide, samo da kažete kako izgleda, vrlo je upečatljiv. Tako je, znači vrlo je upečatljiv momak, visok je skoro 2 metra, crn, nosi naočale, znači nemoguće ga je ne primijetiti, pa svakako svim našim sugrađanima, ako primijete dječaka, momka u stvari, tih karakteristika, da jave prvoj policijskoj upravi ili civilnoj zaštiti. Gospodin Sola, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za dnevnik. Hvala i vama i vašim kolegama. Molim lijepo.